лицо, где Лоли? Где се Лоли сакрио? Кога Лоли воли? Окто, сликар. Окто je odlučio upotrijebiti sve svoje ruke i krenuo slikati koralni greben. Rekao je sebi, od danas sam umjetnik, slikar. I dobro je to njemu išlo. Ima Okto talenat za kist i platno. Okto, koliko dugo još moramo ovako stajati? Sve dok ne završim ovu sliku. Ćao, drugari. Okto, vidim počeo si da slikaš Aliju. Mislio sam kada bi mogao da naslikaš mene? Stani u red, Loli. Umorna sam od ovog slikanja. Znate šta? Imam jednu fantastičnu ideju. Alija, nadam se da ti je ovo okej. Kad već nema vremena da iskoristimo to što imam. U redu je. Samo neka više završava. Već 2 sata ovako plutam na istom mjestu. Peraje su mi se ukočile. Uhvatila ga inspiracija, vidiš kako brzo slika. Mislim da niti nija nećemo dugo još čekati. Dragi prijatelji, naslikao sam remek djelo i zato sam vas pozvao da pred vama otkrijem sliku. Mislim da će Arija i Loli biti prezadovoljni. Koliko si nas dugo slikao i bolje ti je. Slika je vrhunska, Arija. Ispali ste kao sa slike. Kako misliš ispali ste kao sa slike? Pa da smo na slici. To mi umjetnici tako kažemo kad napravimo remek djelo. Predstavljam vam sliku koju sam nazvao Koga Loli voli. Koji si meni kralj? Mislim da si malo pretjerao. Ma što malo? Što si to naslikao srce oko nas? Mi smo samo drugari, nismo zaljubljeni jedno u drugo. Pa, to vam se zove umjetnička sloboda. Pa tebi je za sve izgovor ta umjetnička sloboda. Okto, nećeš me više slikati. Djeco, gdje je Loli? Gdje se Loli sakrio? Koga Loli voli? Dojutro, dobar dan, dobro večer, miran sam. Na spavanje mora poć, kaže mati noć.